U odnosu na isto razdoblje 2013. u svibnju ove godine promet u trgovini na malo realno je pao za 1,8%. Hrvati čini se štede na najosnovnijem. Pokazuje to pad prometa u nespecijaliziranim prodavaonicama, pretežito živežnim namirnicama, koje je pao za 2,5%. Svi mi znamo da je mjerilo što se tiče potrošnje broj zaposlenih i plaće. S obzirom da svaki mjesec sve više i više je nezaposlenih, a plaće su nam, kako već jesu, svi znamo, niske i male, i bilo je realno očekivati da će potrošnja u ovim mjesecima pada. Pad potrošnje hrvatska je realnost, smatra i ratni vojni invalid Marinko Marić. Sve je opalo, proizvodnja, zaposlavanje, sve. To je, ne daj Bože, u ovoj našoj lijepoj. I Dubrovčanka Kate drastično je smanjila svakodnevnu potrošnju. Pošla u mirovinu sa 1. siječnjem. Značajno, naproti značajno. Mizerni kućni budžeti kod mnogih obitelji uvjetuju manju potrošnju, a štedi se očito na svemu. Najnužnije, najneophodnije da izbjegnemo govedinu i tako. Neke stvari što su se nekad koristili. Tu se vidi po odlasku na more. Mnogi ljudi ne mogu sebi priuštiti odlazak na more. Vjerojatno zato što ljudi puno ne radi u našem gradu. A i oni koji rade, tvrde iz sindikata, previše izdvajaju na različita davanja. U tom smjeru ide i najnoviji zahtjev prema vladi, naime traže povećanje neoporezivog dijela plaće s 2200 na 3000 kuna. Iz nezavisnih hrvatskih sindikata ističu, to bi pomoglo i imućnijima i siromašnijima. Isto tako tvrde da ukidanje porezne stope od 40% na plaće koje predlaže Ministarstvo financija neće poduprijeti, jer smatraju oni koji imaju više moraju više i doprinositi sustavu. Slažu se i Saveza samostalnih sindikata. Kad gledamo taj neoporezivi dio, mislimo da bi to, osobito kad se tiče ovih malih plaća, ako dođe do toga da taj dio padne, u stvari da se poveća onaj neto dohodak, normalno je i logično je da će vjerojatno ljudi dozvoliti nekakav veći mogućnost troška kod čega, no međutim, kažem, s obzirom na naše plaće, koliko su male, mislim da to neće povećanje biti nešto bitno. No međutim, u takvim prilikama kad sam plaće male i 100 kuna je velika stvar za čovjeka koji prima plaću, jel, oko 3000 kuna, osobito da ne spominjemo Brodsko-posavsku županiju gdje su problemi veliki. Iz Brodsko-posavskog ureda SSSH ističu ključe u otvaranju novih radnih mjesta. Za sada su najave velikih investicija skromne. Jedine najave otvaranja većeg broja radnih mjesta dolaze iz industrijskog parka Nova Gradiška. Gdje se radi ona tvornica koja bi zaposlala neki od 100 do 150 radnih mjesta, a isto tako u planu je još do 2015. godine da bi se trebalo naći negdje oko 100 radnih mjesta u tom parku. Znači, to je jedna brojka od 200-250 radnih mjesta. Posebno optimistični su dugoročni planovi razvoja gospodarstva. To je osposobljavanje i stavljanje u funkciju poduzetničkih zona, inozemne investicije, pokretanje malog i srednjeg poduzetništva, povećanje izvoza. No za sada strategija gospodarskog razvoja u najvećem dijelu ostaje tek mrtvo slovo na papiru.